Budžeti građana napadnuti su s barem 3 strane. Inflacija koja potječe još i prije rata, rast cijena energenata i na kraju urušavanje privrede, što će smanjiti zaposlenost i prihode mnogima. Ovdje u Francuskoj sindikati su pozvali na opći štrajk od danas 18.10. Prošli tjedan smo bili u Briselu, tamo svako malo netko prosvjeduje oko parlamenta, od poljoprivrednika do građana zbog povećanih cijena životnih troškova. A zima još nije niti počela, dakle još niti prvi od 3 mjeseca jeseni nije prošao. U našoj Hrvatskoj je i prije ove krize bitno veći dio kućnih budžeta odlazio na režije u odnosu na brojne druge europske zemlje. Cijene za građane uglavnom se nisu promijenile i najveći dio tereta pada na Hrvatsku elektroprivredu koja je počela gomilati velike gubitke, a prijetio i skori bankrot ako se ovako nastavi. Ove troškove može se neko vrijeme sanirati iz proračuna i fondova koji će se pak recesijom i urušavanjem privrede sve teže puniti. Ta brana može držati vodu neko vrijeme, ali vrlo, vrlo kratko. Jedino rješenje je da se nabave dovoljne količine jeftine energije, inače će nam kolabirati i gospodarstva i kućanstva. Kad je naša Hrvatska bila u ratu, nitko nije ovako dijelio krizu s nama, nego smo još dobili embargo na oružje. Ovakva samoubilačka politika treba se dokinuti.